Meni su mobitel ukrali 2 puta, s tim da mi je... Dobro, 3. puta mi ga nisu ukrali, nego mi je upao WC, ali... Evo, tu je ostao štap, evo, štap je ostao prije prvih vrata. Behind it, I saw something shoot out of like the feet area. I was like, what is that? Prije prvih vratiju ostala je rukavica i sve. And I realized it was her shoe. I saw she was barefoot. I was like, oh my god, she did amazing. That would have like freaked me out. Ovo još nismo vidjeli, ovo još nismo doživjeli. Ma evo ne znam, meni je ovo skoro isto. Janica bez štapa, Maja bez sprinterice. Run. Maja Pačarić, atletičarka, diplomirana inženjerka građevine, modna radnica, Instagram majstorica i inspirativna osoba, prije nekoliko dana postala je državna seniorska prvakinja na 800 metara. Kao novopečena prvakinja Hrvatske na 800 metara se osjećam super. Ja mislim da je 8 godina čak prošlo od kad sam se službeno natjecala na stazama u Hrvatskoj. Svatko od nas ima nešto svoje, za mene je to trčanje. Posljednjih par godina što se nisam bavila time, kao da je uvijek nešto falilo. Trčanje je kao meditacija. Maja kao osoba, ja se smatram dosta onak nekom free spirit / ok osobom. Dosta opuštena, uživam u malim stvarima, živim u trenutku, volim čitati knjige, politika me ne zanima i volim ljude i volim pričati s ljudima, to je to u biti. Ova free spirit / ok osoba svoj trk do najbolje započela je na nogometnom terenu kluba Polet u rodnim Semeljcima. Tamo se igrala sa sestrom i ekipom, a njenu energičnu zaigranost prepoznao je njen prvi trener. Kad sam bila mala, onda najviše smo se igrali, mi to zovemo cilje, u Slavoniji, ne znam, uglavnom graničar, neka verzija graničara, u Semeljcima ispred moje kuće, znači to je bilo okupljanje iz cijele ulice, trave nije bilo koliko smo ju izlizali. Tečno pričam hrvatski, srpski, bosanski. Šalim se. Sjećam se poslije onih meksičkih sapunica, ja i moja sestra bi uvijek navijale da bude brum brum ili zvonko. I onda više smo volile brum brum. Da se sjećate brum brum. Dogovor je bio u 8 na zagrebačkim Sveticama. Kad sam stigao, Maja se već sunčala nakon odrađenih 100-tinjak kilometara. Objašnjavala mi je čemu služe sprinterice i kako relaksirati mišiće, onda je još malo trčala, pa preskakala prepone, pa pokušala biti mentorica netalentiranom mladiću, pa još jednom i onda još jednom. Ne mogu istući dečka, ali imam jednu presmiješnu priču iz osnovne škole. Znači, jedan dečko Filip, mi smo se uvijek nešto tukli, ne mi kao ja i on, nego cure, dečki, ovo ono. I tako je on na mene krenuo s nogom, ali ja sam reflektivno njemu samo primila nogu i on se, znači, sravno s podom. Svi su se okupili na velikom odmoru i ja sam znala da sam u nevolji tada. Ali to ti je tako kad odrasteš s 2 brata. Opasnu srednje prugašicu Maju Pačarić upoznao sam sasvim slučajno, prvog dana srednje škole. Sjećam se, kao da je jučer bilo, Đakovačka gimnazija, učionica kemije, Maja i Martina sjedile su iza Mladena i mene. Maja je pokrenula razgovor. Kaže da ljude iz srednje voli i danas sresti, a tih gimnazijskih dana Maja se budila u 5, pa bi prije odlaska na bus za školu odradila jedan 2-satni laganini trening. Kako je bila fantastična sportašica, a i učenica, zadnjih dana srednje nije razmišljala hoće li u Zagreb ili u Osijek. Poziv za Ameriku sam dobila od par sveučilišta nakon nekih, ajmo reći, većih natjecanja na kojima sam sudjelovala. Ja sam prihvatila na sveučilištu u Ohio, University of Toledo. To je bilo jedno veliko životno iskustvo koje je stvarno onak kojim se ponosimo u biti, evo. Otišla je, sarmu probala nije. U Americi sam bila 5 godina, zapravo malo više jer sam nakon faksa koji je trajao 5 godina još ostala i planirala zapravo ostati još 2 godine, ali eto, malo. Došla sam na godišnju u Hrvatsku i rekla ipak se ja ne mičem odavde. Sjedinjene Američke Države utjecale su na Majinu psihu i fiziku. Ameriku pamti po prekrasnom kampusu, prijateljima, treninzima i putovanjima. Budući da se tamo našla među ljudima druge kulture i jezika, daleko od svojih, smatra da je očvrsnula. U san bi joj često došlo kukunješće. S ponosom mogu reći da znam plesat kolo i ne to sam ne jedno, nego onak
sigurno je dosta, ne znam sad, 5-6 škola znam. U svatovima se s ponosom dižem i u svom ritmu udaram. Usitno! Koliko ja znam, ja sam jedini vegetarijanac iz Semeljaca, nemojte me se Semeljčani, molim vas, odreći. Ova amerikanizirana Slavonka prekrasne kose posljednje 3 godine živi i radi u Zagrebu. Najmanje 3 puta tjedno odlazi na Dolac, tamo uspoređuje proizvode zagrebačkih kumica s proizvodima semeljačkih snaša. Svakodnevno je u parku Maksimir. Sad si me našao. Za mene je sreća doručak u travi. Sreća je onak spontano sudjelovati u nekoj situaciji u kojoj si uopće nisi nadao, a ta situacija je tako onak preslatka i prevesela i onda to je za mene sreća. Paukove ubijam uglavnom s bilo čim što mi se nađe pri ruci. Uvijek se nadam da je to nešto kao papuče, na primjer, da baš da ne moram onak... Bitno da ne moram svojom rukom. Maja prati modu, uostalom to je u opisu posla. Odjeću pere na nižim temperaturama, najčešće na 30. Tvrdi da je izvrsna u pronalaženju djetiline s 4 lista. Navodno ih je našla preko 300. Ja joj ne vjerujem. Nemojte ni vi. Osim što trčim, radim za Varteks kao vizualni koordinator. Od atletike mislim da se ne može živjeti u Hrvatskoj. Jako mi se sviđaju art za po doma majice, zato što prikazuju naše umjetnike i malo, cool su, ja bih totalno nosila, ali da, balerinke, ne znam. U Hrvatskoj najviše cijeni iskrene i strastvene ljude te prekrasnu prirodu. Maja jako voli čitati. U jednom trenutku iz ruksaka je izvukla knjigu, a nešto kasnije natjerala me da odemo do knjižare. Njena preporuka su naslovi Atomic Habits, Koliba i Moć sadašnjeg trenutka. Najviše cijenim kad su ljudi iskreni, kad su vrijedni, u smislu dobri radnici. Kad se ne boje zasukati rukave i prioniti poslu, što god, čega se tiče. Moj najdraži stih ili citat je od drage nam svima pjesnikinje, ja vjerujem, Maya Angelou. Nothing will work unless you do. Slavonijo, ja sam tvoje dijete. Naravno da volim svoju Slavoniju. Jednostavno kad čovjek, ili barem ja, dođem u Slavoniju, jednostavno se smiriš. Tako ravnica djeluje na nas. Ne znaš šta je šire, ili duša ili ravnica. Djevojka koja odabirom stihova fino zna pogoditi ravno u slavonsko srce, osvojila je na 100 naslova po cijelom svijetu, 9 puta kroz sportskih novosti. Iako trči desetljećima, još uvijek ima tremu prije svake utrke. Igrom slučaja i životnih okolnosti trenutno trenira u atletskom klubu Varaždin, a njeno ime je odnedavno ugravirano u maču grofa Draškovića. Za tu čast morala je pobijediti u utrci na 10 km oko dvorca Trakošćan. Pazim šta mi je na Instagramu. Za objavljivanje jednog Instagram posta mi sigurno treba par sati i tako ako sam dobro raspoložena. Ako nisam, onda ni neću objavljivati taj dan jer sigurno neće ispast dobro. Instagram ti ja shvaćam kao hard disk. Jednom prilikom na utrci u Ohaju, neka trkačica i vjerojatno loša osoba stala joj je na sprintericu. Maja je bosa i krvavih stopala završila utrku. Bez obzira na krv i usporedbu s početka videa, skromno kaže: Nisam trkačka Janica Kostelić, nažalost, ne. Brum. Družili smo se gotovo 5 sati, promijenili na desetke tema i lokacija. Na kraju, zaključio sam da Maja ima nešto zajedničko sa svim ljudima iz Ciglenih. Pametna je, zabavna, uspješna, ali i normalna. Ništa ne shvaćat preozbiljno jer onak nikad ne znaš šta se može dogoditi. Da, mislim da život ne treba shvatati preozbiljno. To mi je bila nekako glavna misao vodilja. Jer onak kad sve pogledaš ili šta se već dogodilo i šta će se dogoditi uopće ne znamo. Tako da je bolje onak biti chill, opušten i uživati. Da nema loših dana ne bi znali za dobre. Ali to je kliše, ali stvarno je tako. Nekak se uvijek vodim time da kad god ti je nešto teško, da ti je teško s razlogom i da ti to sigurno možeš podnijeti.